U ime Niškog kulturnog centra srdačno pozdravljamo sve prisutne na manifestaciji Dani srpsko-bugarskog prijateljstva. Želimo izraziti duboku zahvalnost bugarskom konzulu gospodinu Dimitru Canevu, publici i učesnicima koji su doprineli ovoj manifestaciji. Vaša podrška i angažovanje su od velikog značaja za promociju kulture, raznolikosti i međusobne saradnje. Hvala vam što ste deo ovog posebnog događaja. Sada bih dala reč gospodinu Zoranu Bajiću, na čiju inicijativu i ideju je pokrenuta i organizovana manifestacija Dani srpsko-bugarskog prijateljstva. Zorana, izvolite. Hvala, Majo. Kako ja rekao podavno, Maja i Baja, dobar tandem, pa se čak i rimuje. Hvala, Majo, i hvala Niškom kulturnom centru, koji nam je sve ovo omogućio, na čelu, naravno, sa Srđom Savićem, direktorom koji danas nije sa nama. Nadamo se da će sutra uspeti da dođe, ali, Bože moj, Maja i ja smo operativci i možemo sve da završimo i bez onog glavnog, koji je i glavni i generalni krivac za sve ovo što se lepo dešava u Nišu. Takođe bi se zahvalio niškim medijima i svima i malo bi Maju ispravio. Manifestacija se zove Dani prijateljstva, kulture i tradicije. Samo je organizator Udruženja Srpsko-Bugarsko prijateljstvo, a inače ovde smo sakupili učesnika iz 6 država. I to je onaj znak koji sam čekao. Znači, ovo naše udruženje je više prevazišlo Srpsko-Bugarsko prijateljstvo, ono naravno ostaje i ostaje u Novom Sadu registrovano, a sledeći korak, evo već neki znaju ovde moji prijatelji, sledeći korak je novo udruženje koje će se zvati Balkanska kulturna unija i kreće iz Niša. Tako da ovaj datum možemo da slavimo i kao početak, neki početak rada. Ovih dana ćemo i registrovati udruženje i daj Bože iz Niša da nastavimo sa Niškim kulturnim centrom ovako lepu saradnju koju smo i do sada imali. Svima bi se zahvalio, hvala vam što ste došli. Imamo tu naše prijatelje iz cele Srbije, iz Bugarske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Grčke. Ja bih zamolio našeg prijatelja, gospodina Dimitra Caneva, da dođe i da vas pozdravi. Radvam se, či za poreden път съм тук. Преди по-малко 4-5 месеца бяхме отново на едно културно събитие, организирано от Зоран. Благодаря му за това, което прави. Благодаря на културния център в Ниш за сътрудничеството, което му оказва и помощта. Това са едни хубави манифестации, които трябва да се правят в повече градове, трябва да са с по-висок интензитет. Зоране, приветствам твоята идея за Балканска уния, ама чакаме ви в Европската уния да дойдете. Там вече унията е по-силна и по-хубава. Благодаря ви за присъствието, благодаря за уважението, което изразявате към тази манифестация и приятно гледане и наслаждаване на случващото се на сцената. Благодаря. Благодарим много и, Митко, секунда една. Ми смо овде спремили и малкице захвалнице, јер овде стварно има људи који су годинама са нама и неки који су први, други, трећи пут са нама. Број 1, број 1, консулство на Република Болгарија, Ниш. Митко, благодаря за всичко. Благодаря ти, Зоране. Ще ви намерим на второ место на нашата витрина. Е, то волим да чуем, каже, да ќе нам намерити место у некој витрини. А пошто е Мајо овде са мном, и лева и десна рука, Срдже нема, Мајо, да не зовемо Марка, ја мислим да би био ред да ти примиш тоа. Hvala puno, ja sam mislila da je zahvalnica namenjena gostima. Zahvalnicu je dobio Niški kulturni centar i ja se zahvaljujem u ime svih zaposlenih u Niškom kulturnom centru. Hvala još jednom.